Sveto pismo nas upozorava i daje nam osjetiti kako ono što je po strani, ono što ne primjećujemo, preko čega lako prijeđemo, što nam je nekako nepoznato, što držimo da je maleno i nevažno, zapravo ispada da ima ključnu važnost. Evo, tako bih vas i danas htio pozvati na naš redoviti način čitanja biblijskog teksta, pri čemu želimo koliko je moguće biti što poslušniji Bogu koji progovara preko svoje riječi i onda pronaći ono što je nama za naš život plodno, korisno, okrjepljujuće, prosvjetljujuće, ono što nam može dati, da neke stvari možda i nanovo shvatimo ili da bacimo pogled na prošlost koji nas onda liječi, daje nam da lakše nosimo ono kroz što smo prošli. Današnja naša biblijska večer vodi nas do čovjeka koji se zove Mihej ben Jimla. Ovo Ben nam je poznato na primjer iz Ben Hur, dakle to jednostavno znači sin. On je Mihej, njegov tata je Jimla, on je sin Jimlin. A ja bih htio sama, zapravo neće biti teško otkriti, kako taj sasvim nepoznati biblijski lik zapravo najavljuje Mesiju. Jedan je od onih koji su likovi koji pripravljaju put, premda su u dubini Starog Zaveta i manje više nepoznati, ali vi ćete sami prepoznati da itekako je on najava za Mesiju, a ono po čemu mislim da je vrlo aktualan, on se nalazi usred ratnih huškača. Mi smo momentalno u programu Rearm Europe, a Amerika gdje god stigne želi pokazati da je oružjem moćna. Dobro je opet podsjetiti, i ovo što sada gledamo i već neki tekstovi mogu se naći na web stranici koja se vrlo jednostavno pronalazi na adresi amdg.eu, ad majorem Dei gloriam EU. Već je prokušani običaj, pa tako neka bude i danas. Htio bih za početak uzeti Sveto pismo praktično u ruke, jedan psalam 9. i iz njega pripjev Gospodin po pravdi sudi krug zemaljski. Ja ću pokušati jedanput to otpjevati, onda vas pozivam koliko god volite, možete, pridružite se. Gospodin po pravdi sudi krug zemaljski. Gospodin po pravdi sudi krug zemaljski. Slavim te, Gospodine, svim srcem svojim, ispovjedam sva čudesna djela Tvoja. Radujem se i kličem Tebi, pjevam imenu Tvome svevišnji. Gospodin po pravdi sudi krug zemaljski. Ti pokara pogane, pogubi bezbožca, ime im izbrisa do vijeka. Pogani padoše u jamu koju sami iskopaše,
zamka koju potajno staviše, uhvati nogu njihovu. Gospodin po pravdi sudi krug zemaljski, ali Gospodin do vijeka stoluje, postavi prijesto svoj da sudi. Sam po pravdi sudi krug zemaljski, izriče pucima osudu pravednu. Gospodin po pravdi sudi krug zemaljski. Iz prve knjige o kraljevima, 22. poglavlje, evo jedan malo veći odlomak od 15. pa do 28. redka. Kad dođe pred kralja, upita ga kralj: Miheju, da pođem u rat na Ramot Gilead ili da se okanim toga? On odgovori: pođi, uspjećeš, Jahve će ga dati u ruke kraljeve. Ali mu kralj reče: ma koliko ću te puta zaklinjati da mi kažeš samo istinu u Jahvino ime? Tada Mihej odgovori: sav Izrael vidim rasut po gorama kao stado bez pastira. I Jahve veli: nemaju više gospodara, neka se u miru kući vrate. Tada izraelski kralj reče Jošafatu: nisam li ti rekao da mi neće proreći dobro nego zlo? A Mihej reče: zato čuj riječ Jahvinu. Vidio sam Jahvu gdje sjedi na svome prijestolju, a sva mu vojska nebeska stajaše s desna i s lijeva. Jahve upita: tko će zavesti Ahaba da otiđe i padne u Ramot Gileadu? Jedan reče ovo, drugi ono. Tada uđe jedan duh i stade pred Jahvu. ja ću ga, reče, zavesti. Jahve ga upita: kako? On odgovori: izaći ću i bit ću lažljiv duh u ustima svih njegovih proroka. Jahve reče: ti ćeš ga zavesti i uspjećeš, idi i učini tako. Tako je, evo, Jahve stavio lažljiva duha u usta svih ovih tvojih proroka, ali ti Jahve navješćuje zlo. Tada pristupi Kenanin sin Sitkija i udari Miheja po obrazu, pitajući: zar je Jahvin duh napustio mene da bi s tobom govorio? Mihej odgovori: vidjet ćeš onoga dana kad budeš bježao iz sobe u sobu da se sakriješ. Tada izraelski kralj naredi: uhvati Miheja i odvedi ga gradskom zapovjedniku Amonu i kraljeviću Joašu. Reci im: ovako veli kralj, bacite ovoga u tamnicu i držite ga na suhu kruhu i vodi dok se sretno ne vratim. Mihej reče: ako se doista sretno vratiš, onda Jahve nije govorio iz mene. I nadoda: čujte svi puci. Ovo je, evo, ne baš prekratak odlomak, slutim, poprilično nepoznat i ne pripada nikako u središte biblijskoga zbivanja i biblijske kulture, ali nama neka posluži kao odlomak iz te ukupne scene koja je nešto malo duža, a govori nam o čovjeku koji je ušao u biblijsku povijest kao
Mihej sin Jimlin, a mi bismo htjeli pogledati, i sigurno ste već osjetili, na koji to način taj čovjek u dubini Staroga Zavjeta, to je vrijeme proroka Ilije, to je 8. stoljeće prije Krista, zapravo svojim djelovanjem i svojom osobom u Svetom pismu najavljuje Mesiju. On je pralik onoga što će se onda u punini ostvariti. On je slika i najava za Isusa koji će doći. Primijetit ćemo sasvim konkretno kako on govori o miru, a nalazi se usred jednog velikog broja ratnih huškača, koji se svi slažu s kraljem u njegovoj nakani da krene u rat, oni ga podržavaju. I opet, od srca vam želim reći dobrodošli i u ime naše župe Presvetoga srca Isusova, koja je napravila kvantni skok, tako da sada Bazilika srca Isusova ima službenu Facebook stranicu i ondje bi se trebali nekako objedinjavati sve vijesti, svi podaci koji su vezani uz Baziliku, odnosno uz župu. Tu je naš Filozofsko-teološki institut koji se veseli, primiče se kraju još jedan semestar, blago profesorima koji onda u veljači mogu odmoriti od predavanja. Ne znam da li treba reći blago studentima koji se mogu odmoriti, jer za njih je to vrijeme polaganja ispita. A i opet najveća hvala svima vama koji ste na bilo koji način izravno uključeni u našu zakladu Ana Marija Carević, zakladu za obnovu Bazilike srca Isusova i za izgradnju novoga, velikoga, modernoga pastoralnoga centra koji će nositi ime te djevojčice, za koju iz povijesti znamo da je veza naše župe i sa osnovnom školom Ivan Merc, ondje je mural koji podsjeća na nju, i sa Nadbiskupskom klasičnom gimnazijom u kojoj su sami učenici pokrenuli godišnji natječaj koji onda vodi do nagrade koja nosi ime Ana Marijino, a nagrađuju se one vrline koje su sami učenici prepoznali u njoj: hrabrost, radost, marljivost, empatija, spremnost na pomaganje drugima. To su naši domaćini u našem istraživanju koje nam je zapravo važno zbog toga što nas, kako već rekoh, upozorava za Sveto pismo i ono što je nama nepoznato, što je sa strane, zapravo je važno, ponekad ima ključnu ulogu, a to se među inim vidi, što ćemo mi nastup, djelovanje ovoga čovjeka imati opisano i u prvoj knjizi o kraljevima, u 22. poglavlju, to je završetak prve knjige o kraljevima, ali je za Sveto pismo taj lik toliko važan da se onda u novom pregledavanju, recimo da je to egzamen, ispit savjesti, ponovno se pregledava cijela povijest. I u knjigama ljetopisa gdje se nalazi taj ponovni pregled, mi ćemo ponovno imati pogled na ovoga istoga čovjeka. Dakle, za Sveto pismo, unatoč tome što nam nije on poznat iz našega redovitoga čitanja, on je itekako važan i prepoznat jer se 2 puta vraćamo na njega. Lijepo je znati da čak 35. put ukupno mi se ovdje sastajemo i pokušavamo čitati Sveto pismo onako kako odrasli ljudi to čine. Uvijek volim svoje izlaganje započeti tako da nekako ponudim neka, daj Bože, konkretna pitanja koja onda služe kao pozadina. Ne bismo li mogli lakše ono što Sveto pismo govori nekako primijeniti, približiti sebi. Ovaj puta bih htio pod naslovom Moja proročka služba, misleći na sve nas, naša proročka služba, htio bih kao prvo pitanje ponuditi: mogu li prepoznati u čemu je Mihejeva situacija, ono što on doživljava, slična današnjoj? Ima li danas stvari za koje ću moći prepoznati, gle, pa ovo što mi danas doživljavamo zapravo je bilo prisutno na sličan način ili gotovo iste stvari zbivale su se već u Svetom pismu. Sveto pismo ima oka, prepoznaje što se to događa, pa onda možemo eventualno se okoristiti i
za danas sa onim što slušamo iz ovoga drevnoga starozavjetnoga teksta. Ima li tu stvari za koje vidim, gle, pa to se i danas događa. Drugo je ono bolno i teško, ovdje odmah prepoznatljivo, kada je meni vjernost Isusu donijela trpljenje. Možda ste već primijetili iz ovoga kratkoga odlomka onu ključnu stvar. Mihej je dobio pljusku, udoren je po obrazu, čušnuli su ga. Odmah ćete se sjetiti, pa to se Gospodinu Isusu događa kad je evo na suđenju pred velikim vijećem i potom je onda Mihej već izravna najava, evo, oslonac starozavjetni za ono što je u Novom Zavjetu ostvareno. I onda će biti zatvoren samo zato što je iskreno rekao ono što mu je Bog objavio. To je sve. Dakle, on je imao viđenje, rekao je što je vidio i zbog toga je onda zatvoren pod prijetnjom da će se kralj sretno vratiti kući, a povijest pokazuje da je Mihej bio u pravu, neće se vratiti kući, nego će poginuti. I napokon uvijek iznova ono najinteresantnije, zapravo je to jedno te isto pitanje, a kako to meni Gospodin govori? Ovo je biblijski prorok koji sam svjedoči da je doživio ono što vidi, dakle viđenje, i onda čuje što mu Bog govori i to prenosi. Možemo li mi u našem životu prepoznati kako to Bog meni, to je najčešće vrlo osobno, može biti vrlo različito, za nekoga to može izgledati jako, jako sveto i posve odvojeno od običnoga dnevnog života, a za drugoga može ista ta stvar djelovati kao gotovo svagdanja stvar, ali vrijedno je to prepoznati kako meni Gospodin govori. Rekoh, nama je Mihej, ovaj Mihej nam je zapravo nepoznat, ali vi ćete mene upozoriti odmah, ima jedan Mihej koji nam je daleko poznatiji, pogotovo što je Mihej, mali prorok, izravno vezan uz božićno tajstvo. Kod Miheja piše: Betleheme, nisi najmanji, iz tebe će doći vladalac. A mi ćemo sada ustanoviti kako se radi o dvije posve različite osobe, što je vidljivo i po imenu. Mi u hrvatskoj tradiciji i jednoga i drugoga zovemo Mihej i to je sasvim u redu. Međutim, mi kod ovoga Miheja kojega sada proučavamo i kojega namjerno onda oslovljavam i prezimenom Ben Imla, sin Imlin, naći ćemo puni oblik hebrejskoga imena koje se sastoji zapravo od 3 dijela. Prvo je pitanje tko, onda je usporedna rječica kao i napokon onda skraćeni oblik imena Jahve. Tako da bi u hebrejskom jeziku bilo njegovo ime Mihajehu. Dok bi ovaj naš Mihej, kojega mi poznajemo, bio skraćeni oblik manje više toga istoga imena, koje se onda ovdje pojavljuje. Kad mu se kralj obraća, onda će namjerno ga skraćenim imenom nazvati, možda malo i iz poniženja i vrijeđanja, neće izreći cijelo ime. Dakle, evo, ono što želim reći, ovaj Mihej nema identično ispisano ime, ovaj je iz vremena proroka Ilije, a naš Mihej kojega poznajemo, koji je mali prorok, on je iz vremena proroka Izaije, pa su malo odvojeni. A samo ime je nama zapravo jako poznato, jer je njegova tvorba identična onome što svi znate napamet, a to je ime, mi bismo rekli arkanđela Mihaela, za kojega svi znate što zapravo znači tko je kao Bog. Tko je kao Bog? To je značenje imena Mihaela, što sam siguran da znate. A ovo je praktički isto, samo što se umjesto Bog stavlja vlastito Božje ime Jahve. Tko je kao Jahve? Evo, to je njegovo ime, a prezime je Ben Jimla. Mi ćemo ga načelno moći prepoznati u 5 biblijskih prizora koji su svi stavljeni u jedno poglavlje, pa nam je onda zapravo puno lakše.
ja ću, nadam se, jednom ovdje uspjeti s vama proći, koliko to bude moguće, na sažeti način život kralja Davida. A kralja Davida trebamo 4 knjige pročitati da bismo nekako obuhvatili cinu. Ovdje je to puno jednostavnije, pogotovo što je riječ o samo jednoj epizodi, on je epizodni lik, ali možemo načelno, rekao bih, 5 prizora razlikovati. Prvi prizor je kada kralj Izraelskog sjevernog kraljevstva, dakle onih 10 plemena koji su se izdvojili od Jeruzalema, želi i dogovara se sa svojim dvorjanima da krene u rat, da osvoji ono za što on misli da je to njihovo, a sad je to sebi prisvojio Aram. Idemo mi to uzeti natrag. Dakle, sprema se za rat, pritome vijeća sa svojim dvorom, a kralja koji je došao iz južnog kraljevstva, to je ona 2 plemena koja ostadoše vjerna svetom gradu Jeruzalemu, obitelji Davidovoj i Božjemu zakonu, on mu je došao u goste i sad on i njega poziva, hoćeš li ti sa mnom u rat? Evo, to bi bila recimo prva scena koja završava s time da se, pazite, oko 400 kraljevskih proroka okuplja i potvrđuje želju kraljevu da krene u rat. Za razliku od tih, 400, kralj koji dolazi s juga, to je dobri kralj Jošafat, on će upozoriti, čekaj malo, pa zar nema tu neki Jahvin prorok Gospodnji, a ne samo ovi tvoji naručeni proroci, i tako dolazimo do toga da ipak postoji jedan, a to je Mihej. Recimo da ova želja za kretanjem u rat i za okupljanje 400 proroka, da je to prva scena, a druga scena je onda, ili drugi prizor je kada svečano uz gradska vrata su u Starom Zavjetu mjesto javnoga okupljanja, trgovanja, poslovanja, suda. Dakle, to je ono mjesto koje je praktički institucija. Tamo su oba kralja stala, odnosno zasjela na svoje prijestolje, a predvodnik ove velike skupine od oko 400 proroka imenom Sidkija izvodi pravi, suvremenim rječnikom, performans. Uzeo je željezne rogove, 2 željezna roga, stavio ih je na glavu i kaže, evo ovako ćeš ti, kralju, sada junački krenuti i probosti svoga neprijatelja. Ono što je nama odmah problematično i što već nas vuče u dubinu gdje možemo biti osjetljivi je što se taj lažni prorok služi formulom koja bi u svemu trebala odgovarati autentičnom proročanstvu. I on kaže, ovako Jahve govori, ovako Gospodin govori. Dakle, taj prorok želi, služeći se vanjskim znakom, služeći se tim, amblemom, govoriti u Božje ime, premda spada, nažalost, u skupinu lažnih proroka. Evo, taj performans i to složno ponavljanje svih, 400 proroka, to bi mogao biti drugi prizor. Treći prizor je kada je jedan od dvorjana poslan po Miheja, koji je praktički u pritvoru, da ga dovede, jer je tako kralj Jošafat, kralj juga tražio, kralj Jeruzalemski, i taj mu dvorjanin kaže, znaš šta, ovi svi govore za kralja, podržavaju ga, kažu mu nek ide u rat, ja da će pobijediti, najbolje bi bilo da i ti tako kažeš, kao svi ostali, tako i ti. Neka bude tvoje prorokovanje oportuno. Pusti, nek bude kako je, tako da ne stvaraš probleme. A prorok sa svoje strane uz prisegu kaže, ja ću govoriti jedino ono što mi sam Gospodin kaže. Paralelni izvještaj će zapravo dodati nešto što nije beznačajno, što će Gospodin, koji je moj Bog, meni reći. Ja samo to navještam kao proročku riječ. I onda dolazimo do onoga središnjega, što sam zapravo i pročitao,
i na čemu ćemo se malo više zadržati, gdje zapravo taj Božji prorok načelno daje odgovor u 3 stupnja. To su 3 njegova odgovora koji će onda izazvati napad na njega. Pročitali smo, dakle, bit će i udaren i bit će zatvoren i njegova završna sudbina će biti takva da mi zapravo ne znamo do kada je ostao u zatvoru. Možda je i umro u zatvoru. Ali kod napadanja vidjet ćemo da se on vrlo otvoreno i odvažno brani, daje odgovore na prigovore i svoje proročko govorenje završava rečenicom koja upozorava na sveopći proročki autoritet, a ono što više ne spada u užem smislu na njegovu povijest. On je zatvoren, ne znamo što se s njime zbiva, ali nam Sveto pismo jasno kaže kako je on bio u pravu i kako taj rat nije bio po Božjem planu, kralj, organizirajući napad, pogiba, premda se je zlobnim lukavstvom poslužio, pa je onda svoga kolegu kralja poslao da on glumi kako je kralj i vođa vojske, a on se preodjenuo kao da je običan vojnik i zapravo ga je onda strijela, eto, i slučajno ga je pogodila i on je u tom napadu stradao. To bi bilo tih 5, recimo, prizora koje možemo razlikovati, da nekako nam bude jasno kako teče nastup Mihejev. Svakako nama pred oči odmah dolazi lik ovoga kralja sa sjevera, za kojega ćemo, zanimljivo, ne odmah, nego kasnije u Božjoj riječi saznati da je to Ahab. Mi Ahaba, kralja, poznajemo najviše iz Ilijine povijesti kao vrlo negativnog tipa i takav je on i ovdje. Ne znam kolika smije biti izravna aluzija, ali kad čujemo kako on tvrdi to je naše, zašto smo mi tu u miru, idemo mi to osvojiti, idemo napast Aram i uzeti jer to je naše. To je Ramot Gilead, vjerojatno je ta riječ Ramot zapravo znači uzvisine, visoravan. Povijesno zapravo nije to daleko od onoga što je vrlo poznato kao sporno mjesto Golanska visoravan, čak bi geografski moglo odgovarati. Dakle, on tvrdi to je naše, nemamo mi tu šta čekati, idemo mi u rat protiv Arama koji je zapravo daleko jači i veći. A kralj Jošafat koji mu je došao u goste, zapravo su oni i po obiteljskim vezama preko vjenčanja, ponajprije vrlo srdačno kaže, ok, kako ti hoćeš, ja sam uzate. Moj je narod kao i tvoj, ja sam kao i ti, moji konji, moja vojska je kao i tvoja. Prihvaćam, idemo zajedno. Međutim, kralj Juga vrlo mudro traži, daj ti prije nego što kreneš u rat, poštuj svetu tradiciju, pa se prvo posavjetuj s Bogom. Nama je važno što će on prema izvorniku, naš prijevod radi jednostavnosti kaže posavjetuj se s Bogom i to je najredovitiji izraz. Ali izravno on zapravo kaže daj ispitaj što Božja riječ kaže. Kako glasi Božja riječ s obzirom na ovu tvoju sadašnju nakanu. Nama odmah izvrsna pouka, pa to mi radimo ovdje, odnosno ovdje. To je čitanje Svetog pisma. Mi želimo, čitajući Sveto pismo, ponajprije dakako evanđelja, prepoznati koja je to Božja riječ koju Bog nama upućuje za ovo što mi sada proživljavamo, za nakane koje imamo, za probleme, za naše želje i tako dalje. Evo, to je prijedlog, to je inicijativa toga kralja s juga. Kralj sjevera zapravo postupa, rekao bih, na svoj način, vjerojatno već iz prakse i okuplja, to je naglašeno, to su njegovi proroci, naručeni, da ne kažem, plaćeni proroci, cijela masa, oko 400, to je vrlo zanimljivo, dakle, knjiga o kraljevima, ću reći da ih je bilo oko 400. Kod ponavljanja u knjizi Ljetopisa piše da ih je baš bilo 400, evo, tako da se želi nekako naglasiti ta velika brojka. Oni su svi složni, samo ti kreni u rat, uspjećeš u tome, dapače,
ovo uspjećeš je formulirano kao imperativ. Pobjedi u tom ratu i bez imalo kompromisa oni se pozivaju na Božje ime, na Boga. Bog će dati to u tvoje ruke. Istina je, kad pogledamo izvornik, njihovo proroštvo je malčice pitijsko. Oni uopće ne kažu, a što će to Bog dati? Nego Bog će dati u tvoje ruke. Dakle, povlađivanje koje već samom formulacijom malčice budi sumnju. I tada se pojavljuje, kako već rekoh, Jošafat sa svojom primjedom, čekaj malo, pa ovo su sve tvoji naručeni proroci, to su tvoji proroci. Ima li nekoga koji odgovara svetoj tradiciji? Tu smijemo malo vidjeti razliku. Sjever se je odvojio od hrama i manje više su napustili Gospodina, zaboravili su tko je to, a kralj se ovdje s juga sada vraća na to osnovno značenje proroka. Prorok pripada Gospodinu, povezan je s njime, on je prorok za njega. Dakle, Božji prorok treba donijeti Božju riječ, a ne neku svoju, ne neku kraljevsku riječ. Tada ćemo saznati kako sam kralj sjevera kaže, da, postoji jedan čovjek, znam ga, i taj stalno protiv mene proriče, on mi proriče zlo. Tako kaže kralj sjevera, ali će ipak pozvati, da čujemo i toga Miheja. Je li to smišljeno, ali činjenica je, kada su čuli ova masa proroka naručenih 400, da se traži Jahve i Jahvino mišljenje, sada će oni, ponavljajući svoje proroštvo kojim žele kralja podržati u njegovim ratničkim nakanama, oni će upotrijebiti Jahvino ime. Smijemo reći na svetogrdan način, to je zloporaba Božjega imena. Kako rekoh, dakle, sam Sitkija za svoju onu simboličnu gestu sa rogovima pozvaće se da tako Jahve govori. To je, praktički na psovački način upotrebljava Božje ime za nešto što nema veze s Bogom. To je njegova oportunistička želja da kralja podrži samo zato da bi sam imao koristi, odnosno da krenu u nekakvo ratovanje. I na toj pozadini, pred tim skupom lažnih proroka, pokazuje se veličina i snaga Mihejeva, jer Mihej donosi istinu. I tu već počinje nešto od onoga što možemo nazvati da je njegovo hrabro svjedočanstvo i težak ispit vjerodostojnosti, jer nije lako doći sam pred dvojicu vladara koji imaju vlast nad životom i nad smrću i pred praktički masu. Ne znam kad ste zadnji put imali prilike nastupiti ili govoriti pred 400 ljudi. To je poseban osjećaj, razumije se, je li to? Evo, dakle, to je već prvi dio onoga što on mora pretrpjeti. Njegov je proročki odgovor ili proročki nastup stupnjevit. Ponajprije nas može malo zbuniti. Tamo on uz prisegu kaže, ja ću govoriti samo ono što mi Bog kaže. A kad je došao pred kralja i kad ga kralj pita, onda on kaže, samo ti kreni u rat, pobjedi, dat će Gospodin, pobjedit ćeš, dat će ti u ruke ono što tražiš. Zapravo prorok ponavlja ono što svi ovi lažni proroci govore. Pa u prvi mah se možemo pitati što je sad ovo, gdje je zapelo. Prva pomoć nam je zapravo vrlo jednostavno uočiti kako je to prvi dio razgovora u kojemu kralj pita njega, šta ti kažeš, koje je tvoje mišljenje? Ne tražim te da mi kažeš Božju riječ, nego evo, što ti kažeš? U tom smislu smijemo onda opravdati ovo što on jednostavno ponavlja, što su svi rekli, evo to je moje mišljenje. Da li da kreneš ili da ne kreneš, svi su tvoji rekli, idi. Međutim, nakon toga dolazi drugi stupanj koji je nama tako drag i sigurno ste već osjetili i prepoznali zašto kažemo da Mihej najavljuje Mesiju.
Drugi stupanj, drugi odgovor njegov jest prvo od dva viđenja, ono što prorok vidi, i njegovo viđenje od Boga dano jest da je sav narod izraelski ne junačka vojska koja je čvrsto opremljena i sada treba krenuti u neki rat, nego da su raspršeni, da su po gorama, da su kao stado bez pastira. Nama iz Novoga Zavjeta ovce bez pastira je jedan drag i prepoznat izraz koji govori o Isusovom milosrđu. Vidio je ljude koji su ophrvani, izmučeni kao ovce bez pastira. A sada otkrivamo, gle, pa i ta slika je zapravo starozavjetna slika i možemo je zahvaliti upravo Miheju i njegovom prvom viđenju. Nije to vojska koju treba natjerati da krene u juriš, nego to su ovce kojima je potreban pastir. Uz to viđenje, i to je snaga proroka, sad vidimo da on itekako dolazi na ono što je rekao. On donosi Božje tumačenje. On je najavio, ja ću reći ono što mi Bog kaže. Evo što Bog kaže, Bog tumači. Ovaj narod, pa oni su bez svojih gospodara. Nema onih koji bi preuzeli odgovornost za njih. I napokon, ono nama najvažnije i po čemu kažem da je on prorok mira, on prenosi Jahvinu Božju zapovjed. To je čuo, to prenosi. Neka se oni svi vrate kući, dakle nek ne idu u rat. I to neka se vrate u miru. Upotrebljava riječ koju svi jako dobro znamo, to je riječ šalom, za koju se obično teološki kaže da je to mesijanska riječ, da jednostavno govori o onom završnom spasenju koje Mesija donosi. Evo, dakle, oni se trebaju vratiti kući u miru. E sad, snaga ovoga teksta jest u tome što kralj, čuvši takav odgovor, ostaje pri svome. On koji želi u rat kaže, evo, vidiš da govori zlo protiv mene, proriče mi zlo, kao što sam rekao da samo zlo govori protiv mene, sad vidiš. A ja se pitam, čekaj, što je zlo u tome? Može biti zlo kad on kaže nemaju svojih gospodara, to jest nisi ti nikakav kralj, nisi preuzeo brigu za ovaj narod. To nije zlo, ali je negativna ocjena, dakle ne izvršavaš svoju ulogu kao voditelj. Ali to da on prenosi Božju zapovjed, vratite se doma u miru i nemojte ići u rat, to doista ne možemo nikako prihvatiti da je zlo. Zaključak ili vrhunac njegovog proročkog odgovora jest treći stupanj, nakon što je rekao svoje mišljenje ili ponovio ono što svi govore, nakon što je opisao prvo viđenje i Božje tumačenje, on sada donosi opis i drugog viđenja koje je nama prevažno jer nam otkriva stanje stvari. Tako da svi koji žele mogu poslušati što se zapravo događa. Njegovo je drugo viđenje jako lijepo, drago i posebno, jer to je viđenje neba. Ono je bilo viđenje zemlje, Izrael kao ovce bez pastira. A on sada vidi samog Gospodina koji je na svome prijestolju i ko njega cijeli nebeski dvor, Gospodnja vojska. Gospodin je Jahve nad vojskama, on vidi cijelu vojsku. To je jedan od odgovora kako shvatiti da Bog o sebi govori u množini već na početku Svetoga pisma. Nama je dakako posebno vrijedno kada ovaj prorok, i to je snaga njegove povezanosti s Bogom, njegovog uvida u ono što mu Bog želi dati, što on vidi Božju vlast, Božje prijestolje, nasuprot zemaljskim prijestoljima ove dvojice kraljeva, koji su prema sudu Božjemu nikakvi gospodari, pravo prijestolje je Božje prijestolje na nebesima. I sada se otkriva kako to da je kralj doživio da 400 njegovih proroka svi podržavaju tu ratničku nakanu, idemo osvojiti, to je naše, pa upotrijebit ćemo vojnu silu. On, dakle prorok,
u svome viđenju sluša kako se na nebeskom dvoru zbiva pravo vijećanje, gdje sam Bog pita ima li nekoga ko je spreman poći i zavesti toga kralja izraelskoga koji je se odvojio od Jeruzalema, koji je napustio Davidovu lozu i pravo bogoštovlje, ko će ga zavesti tako da on krene u rat i da tamo pogine. Tu saznajemo da se zove Ahab, dakle pred Bogom on nije kralj, nego je samo Ahab po svom, evo, da tako kažem, krstnom ili vlastitom imenu. Nastaje prvo rasprava kako će to biti, a onda se pojavljuje, evo, odgovor na pitanje odakle to da su svi ti proroci zapravo lažni proroci. Jedan se duh javio koji je onda duh laži. I on kaže, ja ću ući među te njegove proroke i ja ću iz njih progovoriti. I tako nam onda otkriva pravo stanje stvari. Ono pitanje što je danas slično Mihejevoj situaciji u kojoj se Mihej nalazi, ima jedno podpitanje, to je možda bilo i prva formulacija, koje su to laži na koje danas nailazim, s kojima se susrećem, ne mislim na sitnice, nego na krupne laži koje prepoznam. Evo, ovdje je jasno da je, premda su svi proroci složni i premda svi podržavaju kralja kao njegovi naručeni, valjda i plaćeni proroci, prema onome što ovaj drugi Mihej tumači, to je to, dajmo da jede i pije, prorokovat će ti što god hoćeš, dakle izravna kritika je upućena. Evo, ali mi vidimo, zapravo se otkriva pravo stanje stvari, to je laž. Nakon toga viđenja, on je, dakle prorok je kao što je rekao, ja ću iznijeti ono što, evo, mi Bog pokaže, on je to ispričao i onda on, prorok, tumači, evo, u ustima svih ovih tvojih proroka, a ima ih oko 400, jest duh laži. Nije lako doći, stati pred veliko mnoštvo i evo tako nešto reći. Mi pogotovo danas znamo da vlada kao evo najbolji oblik vlasti i organiziranja društva jest demokracija, dakle većina. Ovdje vidimo jedan problem, jeli? Dakle, ako većina nešto misli, nije nužno da je u pravu, jeli? Ovdje se, nažalost, otkriva to da mnogi, s tim naglaskom da su to njegovi, da su to kraljevi proroci, dakle nisu Božji proroci. I zapravo se Mihej na kraju onda brani istinom. Kralj njega, proroka, optužuje da prorok navješta kralju zlo, da on proriče zlo, da on kralju progovara, donosi, najavljuje negativne stvari. A prorok kaže, nije to od mene, tebi Gospodin to najavljuje, sad ti postupi kako hoćeš. Evo, dakle, vrlo precizno, hrabro, ali ne nametljivo, nije to despotsko prorokovanje, pa ako tako ne učiniš poginućeš, ne, nego evo ja ti govorim kako stvari stoje. Jedna je druga sitnica koja je evo iz struke, čini mi se da nije prekomplicirana, da je razumljiva, a upozorava nas na formalnu snagu proroštva. To jest iz samog načina govora otkriva se kako je prorok povezan s Bogom. Naime, on, kada iznosi svoje viđenje, kada iznosi ono što mu je Bog objavio, započinje namjerno govoreći kralju, čuj riječ Jahvinu. Dakle, jasno daje do znanja da je on samo u službi Božje riječi, što je središte, što je što je središnja definicija proročke uloge. Prorok je tu da svoju osobu dadne u službu Božje riječi, svoja usta daje na raspolaganje Bogu. A to je nama u kompoziciji teksta prevažno, malo sam ovdje upozorio, na početku dobri kralj s juga, Jošafat, u tom silnom huškanju i spremanju na rat,
kaže daj ti najprije posavjetuj se s Jahvom, rekoh u izvorniku, ispitaj Božju riječ. Dakle, tek tu, nakon svega ovoga, nakon performansa, nakon mase koja viče složno idi u rat, nakon onog prvog viđanja, tek ovdje se pojavljuje ono što je od početka traženo, a to je Božja riječ. To bi bilo ono što, evo, u duhovnosti Svetoga Ignacija je valjda središte razlikovanja duhova, da prepoznam što je doista nadahnuće koje dolazi od Boga, pa da onda to koliko god mogu slijedim, a da budem slobodan sve ostalo ostaviti. Što je doista, evo, Božja riječ, što je od Boga. Druga sitnica, toliko meni osobno draga i prevažna, kada prorok govori i iznosi ono što je on čuo od Boga, on se ne služi vanjskim formulama, ne služi se zaštitnim znakovima koji gordo zvuče, ne uzima nekakve krilatice koje su tu takve da trebaju biti u službi istinitosti, ali mogu biti zloupotrijebljene. Nego on jednostavno iz svoga iskustva svjedoči. Gospodin tako veli, Gospodin pita, zapravo u izvorniku, on će 3 puta ponoviti svoje iskustvo što Bog u svom govoru jednostavno iznosi. Nema formalnoga isticanja iza kojega onda može stajati i nešto zlo. To se najviše vidi po tome, dakle to njegovo svjedočenje iz iskustva. Gospodin mi je tako rekao. Nema tu pompe, nema tu velikoga biljega i reflektora koji bi trebao sada ostaviti dojam. To se najviše vidi koliko je važan takav njegov način izlaganja kad se sjetimo kako lažni prorok nastupa. On se bez imalo ustručavanja usuđuje uzeti ustaljenu, svečanu proročku formulu. Ovako govori Gospodin, ovako govori Jahve. On se služi time, evo, na prijetvoran, na himbeni način, jer iza toga ne stoji ništa. To je samo vanjska forma, to je samo uniforma, a unutra je laž. Evo. Zbog toga nam je onda njegovo svjedočenje, koje je svjedočenje iz iskustva, još draže, odnosno, kada se kralj postavlja praktički na Božje mjesto, pa onda na početku svoje naredbe, očito namjerno, uzima onakvu formulaciju koja pripada Bogu. Ovako govori kralj. Jednostavno želi sebe, evo, staviti na Božje mjesto. Evo, na toj pozadini, na takvom načinu govora, kod ove dvojice, još nam je jasnije ta jednostavna, autentična, svjedočka uloga. Prorok jednostavno iznosi najjednostavnijim rječnikom ono što je doživio, što mu je Bog objavio. Rekoh, ovaj nam je čovjek prava, draga najava dolaska Mesijina, već s time što od njega potječe onaj pogled, evo, narod Božji koji je kao ovce bez pastira. Ali sasvim konkretno, kada on tako odriješito govori da svi ovi lažu, jednostavno razotkrio ih je, onda predvodnik, koji je bio onako, sa željeznim rogovima htio nastupiti u Božje ime, prilazi Miheju i pljusnuo ga je, daje mu čušku, ošamario ga je. Ne možemo ne primijetiti, pa to je starozavjetna osnovica za ono što nam, čini se, jedini Ivan Evanđelist zapisuje, kad se Isus nalazi pred velikim vijećem i onda ga jednostavno, evo, zbog tobože njegovog neprimjerenog ili nedovoljnog iskazivanja dostojanstva, onda dobiva pljusku. U tome nam je doista Mihej, koliko god bio nepoznat u općoj biblijskoj kulturi, zapravo opet izravna najava onoga što će se dogoditi s Isusom. Sitkija, zapravo na način sarkazma, želeći istaknuti sebe, lako njemu, oko njega je 400 momaka, 2 kralja su praktično na njegove strani, pa onda želi kao obraniti svoj autoritet. Gledaj, zar je duh Jahvin koji je u meni sad odjednom na neki način prešao do tebe? Dakle, glumom
evo rekao bih blasfemno, pozivajući se na Boga, on ističe svoj autoritet. I onda kada kralj, rekoh upotrebljavajući formulu koja daleko nadilazi njegov autoritet, ovako govori kralj, traži da prorok bude, ako je prije bio možda u pritvoru kućnom, tako se čini, sada je baš naređeno da bude bačen u tamnicu, da ima kruh i vodu, dakle da bude u teškim uvjetima. I onda kralj kaže, evo, nek on ostane tamo dok se ja ne vratim kući u miru. Naš prijevod kaže dok se sretno ne vratim i to je sasvim dobar prijevod, ali je meni važno uočiti, pa on spominje upravo tu riječ koju su malo prije vidjeli, da je Božja inicijativa, nemojte ni ići u rat, vratite se doma u miru, uživajte onaj šalom koji je Božji mesijanski dar, koji Bog daje u punini. Ovdje kralj najavljuje, nek on bude u tamnici dok se ja ne vratim u miru, očekujući da će doći kao pobjednik. Nama se ovaj prorok, koji već to što mora stajati pred takvom masom ljudi i govoriti u Božje ime, što uopće nije lako, što je dobio udarac po obrazu koji može biti i vrlo bolan, on unatoč tome, premda je praktički osuđen na tamnovanje na samicu, vrlo jasno i vrlo otvoreno i odvažno daje odgovor na provokaciju Sitkinu. Šta? Od mene je duh Božji prešao na tebe, kako to? Kaže o njemu, vidjet ćeš kako to, onda kad budeš bježao, skrivat ćeš se iz sobe u sobu, ćeš ići da se sakriješ. Vrlo hrabro, vrlo skromno, dakle to ne mora biti nekakva zlobna prijetnja, nego samo daje do znanja, shvatit ćeš ti kada je to, da sam ja doista govorio istinu, da je duh Božji govorio po meni, jer će se obistiniti ono što sam rekao. I drugo, zamislite do koje mjere je prorok posve spreman sebe podložiti autoritetu Božje riječi. Za razliku od ovih koji se svetogrdno, blasfemno koriste formulacijama i žele si pripisati da oni govore u Božje ime, on kaže, ja se podlažem. Ako se ti doista vratiš u miru, onda ovo što sam ja rekao, to nije odbavno. Onda iz mene nije govorio Božji duh. Onda ja nisam bio prorok, nisam govorio Božje ime. Dakle, spreman je posve se podložiti i dopustiti da bude onako kako Bog hoće. Osnovno mjerilo istinskoga proroka u Bibliji je to da li se zbiva ono što prorok govori, to i razumijemo. Zadnje riječi koje mi čujemo od ovoga proroka i onda ne znamo što se s njime dogodilo, možda je, nažalost i smrt dočekao u samici, to ne znamo. Svakako kralj je vrlo brzo preminuo, pa se možda i situacija promijenila, ali njegove posljednje riječi nisu nam uopće nevažne. Premda je doživio poniženje, premda je zatvoren, premda je udaren po licu, osuđen od svih, odbačen, on na kraju vrlo jasno poziva ne samo Božji narod, nego sve narode, čujte. I tako nas vraća na jednu važnu, lijepu definiciju. Mi nekako, pa ne samo pučki, nego i teološki, obično kažemo prorok, to je onaj koga Bog šalje svome narodu da zastupa Božje odredbe, da donese Božju riječ. To je točno, međutim, već sama Biblija, već u Starom Zavjetu, jasno govori o tome da su pred Bogom svi narodi i da prorok Božji nije tu samo za jedan narod, nego da je za sve. Evo, to nas malo korigira u onom, možda malo prenaglašavanju, pojednostavljeno smijemo mi to tako govoriti, ali ako gledamo precizno, nije tek Isus izmislio to da je Bog za sve ljude i da je Bogu stalo do svih, nego to je od početka misao koju Sveto pismo čuva i Bog je zainteresiran za sve i njegov zakon nije samo dan za jedan izdvojeni narod, nego za sve. Evo i prorok, koliko god on bio prorok za svoj narod, njegov autoritet, ukoliko Bog govori, vrijedi za sve i on je toga svjestan. Dakle,
On može svoju poruku doista uputiti svima, a mi zahvalno gledamo kako je doista ušao u Sveto pismo i na taj način je prisutan, pa i doslovce u svim narodima. Hvala od srca na strpljivom slušanju. Kako rekoh, uvijek volim pozvati vas ponajprije, sve ovo je zapravo jedino poziv, otkrijte, produbite, iznova otkrijte, uđite u osobno slušanje Božje riječi, proučavanje, meditaciju, onakvo ulaženje u dubinu koje vama koristi, a ako na tom putu mogu pomoći pitanja stavljena pod taj naslov kakav sam ja prorok danas po krštenju, svi smo utkani ili pritjelovljeni Kristu proroku, to nam je i dostojanstvo, ali i zadaća, evo kakva je moja proročka služba, ponajprije imali stvari za koje vidim, pa možda i odmah na prvu, da su vrlo slične danas kao u Mihejevo doba. U čemu je Mihejeva situacija slična današnjoj? Mogu li se onda okoristiti time? Ovaj čovjek samo zato što, iznosi ono što mu je Bog objavio, doživljava, i socijalno, i psihičko, i fizičko trpljenje, zatvor. Kada sam ja doživio da mi je vjernost Isusu donijela trpljenje? Zbog toga trpljenje nije manje. Ali dobro si posvijestiti, ako je to zbog Isusa i zbog moje pokušaja da mu budem vjeran, onda mi je puno lakše, onda vidim smisao, onda nekako to mogu shvatiti kao dio moga životnoga puta, ne samo kao nekakvu težinu i prokletstvo. Kada mi je vjernost Isusu donijela trpljenje? I ono uvijek najizazovnije, najvrijednije i najljepše, ovaj nam čovjek razotkriva kako ima viđenja, kako čuje, kako Bog sam tumači viđenja. Prvo viđenje mu otkriva kakvo je stanje stvari ovdje, među nama na zemlji. Onda nam otkriva da mu Bog daje uvid u nebeski svijet. Ima relativno puno takozvanih privatnih objava koje baš govore o tome da su ljudi doživjeli susret sa onim što je kod Boga, što je u nebesima. Vjerujem da nas svi, mi na neki način to možemo. Kako Bog meni danas govori, na koji način mi daje poruku koja je vjerojatno prepoznatljiva time da je obilježena sa onim šalom. To je vjerojatno jedan od glavnih znakova da je nešto doista od Boga. Prema običaju volio bih ovo izlaganje, ovaj prvi dio, završiti sa psalmom. Jako dobro poznat tekst. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. U tvoje ruke predajem duh svoj. Otkupi me, Gospodine Bože vjerni, u Gospodina ja se uzdam, radosno ću klicat tvojoj milosti. U ruke tvoje, Gospodine, predajem duh svoj. Rasvijetli lice nad slugom svojim, po svojoj me dobroti spasi. Zakloni me štitom lica svojega,
od zavjera ljudskih. U ruke Tvoje, Gospod,